nisam pod utjecajem alkohola ili droga. U vožnji koristim sigurnosni pojas, hands-free opremu i prilagođavam vožnju uvjetima na cesti. Poštujem propisano pravilo dvostruke sigurnosne barijere. Koristim osobno propisanu zaštitnu opremu. Koristim opremu za siguran rad na visini. Osiguravam iskopotu urušavanja te ga ugrađujem. Ne hodam ispod ovješenog tereta. Poštujem radni prostor stroja. Zaključavam opasne i eksplozivne tvari. Pravilno postavljam i skidam uzemljenja. Provjeravam postavljena uzemljenja na iskopčanim vodovima. Provjeravam vidljive barijere i zaštite prema instalacijama pod naponom. Provjeravam jesu li poduzete sve mjere koje ljude i strojeve sprječavaju u približavanju instalacijama pod naponom.